U osnovnoj školi Glina održana je početna konferencija i predstavljanje projekata usmjerenih na izradu projektne dokumentacije energetske obnove osnovnih škola u Glini, Topuskom i Gori. U izradu glavnog projekta energetske obnove kreće se zahvaljujući projektima financiranima sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj te Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Početnoj konferenciji nazočio je i sisačko-moslovački župan Ivo Žinić. Poštovane dame i gospodo, sve vas od srca pozdravljam, prije svega domaćina ovdje, ravnatelja osnovne škole, gospodina Milana Davidovića i evo domaćina, zamjenicu gradonačelnika, gospođu Sanju Štingl-Vlašić, naravno i direktora firme i obje ravnateljice i osnovne škole Topusko i osnovne škole Gora. Evo doista da ne pozdravljamo posebno sve ponovo, svi smo se puno puta pozdravili. Drago mi je, kao što su i svi prethodnici rekli, da smo se skupili na ovoj početnoj konferenciji. To je dakle početna konferencija, uvođenje u projekt Europskog fonda za regionalni razvoj, gdje želimo predstaviti javnosti projekte na izradi projektne dokumentacije za energetsku učinkovitost naše ove tri osnovne škole. To je zasigurno jedan veliki korak i bilo mi je zanimljivo slušati vjerojatno i kolegu direktora koji je rekao težimo k izgradnji novih objekata koji gotovo neće ni trošiti toplinu. To je gotovo čudo. A evo mi u županiji svaki dan smo prisutni uz neko čudo. Prije par dana otvorena je soba čuda u Sisku, pa evo i ovo je jedno malo čudo gdje mi želimo doista poboljšati standard naših učenika u osnovnom školstvu i srednjem školstvu, ali svakako ono što je najbitnije, želimo smanjiti određene troškove održavanja. To je osnovni cilj i evo čuli ste obnovom, odnosno izradom toplinske izolacije i svega onog što je već rečeno, gotovo preko 60% ćemo uštediti energije. To su velika sredstva i ovo su prve tri škole sada u ovom ciklusu. Najavljujemo još tri škole u našoj županiji, a evo moramo se pohvaliti da smo prošle godine, odnosno ove godine, smo u osnovnoj školi u Gvozdu također imali početnu konferenciju i izrađen je projekt obnove i sanacije toplinske izolacije, vanjske ovojnice i uskoro ćemo prijaviti ovaj projekt na natječaj, dakle za izvođenje. Ovi projekti su vrijednosti otprilike svaki po 200.000 kuna, nešto manje od 200.000 kuna. Sudjelovanje, dakle iz fonda Europskog fonda za regionalni razvoj ide 75%, a iz Fonda za energetsku učinkovitost ostali 25%. Dakle, u ovom slučaju kompletno 100% je sufinanciranje ove projektne dokumentacije. To je velika stvar i evo, zahvaljujemo svima koji čine da možemo na ovakav način obnoviti naše školske objekte. Svakako, želim naglasiti da je tu velika uloga naših ravnatelja koji se brinu evo zajedno sa županijom, upravnim odjelom za prosvjetu, šport i školstvo, da stvorimo kvalitetnije uvjete. Ukupna vrijednost svih ovih objekata, ove tri škole i naredne tri koje ćemo pripremiti vrlo brzo, je gotovo 30 milijuna kuna. Sa vlastitim sredstvima iz proračuna županije Sisačko-moslovačke zasigurno to ne bi uspjeli napraviti. Svaki ovaj projekt, ovdje je već tehnički rečeno, u osnovnoj školi u Glini će se izraditi vanjska ovojnica, dakle fasada i izmjena stolarije. Dakle, da bi stvarno postigli tu energetsku učinkovitost vrlo kvalitetno. I evo, drago mi je da će biti ugrađeni solarni kolektori za potrošnju tople vode na svim objektima, a isto tako i u osnovnoj školi u Gorama
gdje će se zamijeniti sustav grijanja, gdje će se pristupiti jednom kvalitetnijem i racionalnijem sustavu grijanja. Pa evo, želim doista da ovi projekti budu izrađeni u roku i da vrlo brzo možemo onda aplicirati na fondove za izvođenje radova. Vjerujem da ćemo ostatak ovih sredstava od 40% uspjeti namiriti i iz dijela iz Fonda za regionalni razvoj, a evo i dijelom smo planirali u našem proračunu Sisačko-moslavačke županije. Evo, želim da to sve doista bude vrlo brzo završeno i evo veselim se završnoj konferenciji, jel tako je, gdje ćemo imati predstavljanje ovih projekata, a onda nakon toga i prijavu na natječaje za izvođenje radova. U Krapini je održan sastanak župana Krapinsko-zagorske županije Željka Kolara s premijerom Andrejem Plenkovićem, na kojem je župan izvijestio premijera o problemima koje bi trebalo što hitnije riješiti. Ja sam upoznao premijera sa onim segmentima strategije razvoja Krapinsko-zagorske županije i projektima koji su nama interesantni za sljedeće 4 godine i za financijsku omotnicu. I upoznao sam ga sa problemima u samom funkcioniranju naplate pojedinih potraživanja koje dolaze sa državne razine na razinu Krapinsko-zagorske županije i o samom funkcioniranju županije, da smo mi u jednom trenutku zbog neisplate novaca Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost za Bračak, pa smo mi plaćali izvođačima radova da budemo u valuti, da prevoz srednjoškolaca je došlo samo pola naknade za 9. mjeseca, da smo danas Sveti Nikola, da smo u 12. mjesecu, da onda mi sa vlastitim sredstvima to isplaćujemo, da jer ne mogu poduzetnici izdržati 3 mjeseca da ne prime naknadu. Nekih još uvijek šumova u komunikaciji između pojedinih ministarstava. I to je uglavnom u ovom kratkom razgovoru sve. Dva ključna problema koje imamo, a to je dug Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje prema našim ljekarnama od skoro 10 milijuna kuna, 9 milijuna i 800 tisuća kuna. Zamolio sam premijera Plenkovića da pokuša utjecati da barem 3 milijuna naplatimo, ali vi znate da mi od sljedeće godine imamo hitnu, novu mrežu hitne, da bi imali takvu pokrivenost hitne, da je županija se obavezala 2,4 milijuna kuna vlastitih sredstava uložiti u hitnu, da imamo kredit od 2,7 milijuna još uvijek za opću bolnicu Zabok do 2021. godine i bilo bi nam izuzetno značajno zbog oslobođenja naših sredstava da možemo pokrivati naš postotak sufinanciranja projekata za povlačenje sredstava iz europskih fondova, da nam se tu uskoči i da nam se isplate ti novci. I drugu stvar koju sam napomenuo, već mjesec i pol dana ne možemo stupiti u kontakt sa Ministarstvom obrazovanja i znanosti. Pisali smo nekoliko dopisa i direktno ministru i pomoćniku. Imamo sportsku dvoranu u Donjoj Stubici koja je gotova i bit će i za početak proljetnog dijela nastave gotova i sportska dvorana u Zaboku. Mi ne možemo pustiti djecu u sportske dvorane, a da nemamo riješeno sa ministarstvom način financiranja. To znači odobrenje zaposlenja domara, čistačica, popratnost osoblja i osiguravanje sredstava za plaćanje režija. S obzirom da je proračun u izradi, da je rekao premijer da će biti sutra prezentacija na vladi, nama je izuzetno bitno da već sutra stupimo u kontakt sa ministrom i da se osiguraju sredstva za sljedeću godinu, tako da mi možemo pustiti djecu da koriste i tu dvoranu, s time da su dvorane sufinancirane prije svega sa sredstvima grada Zaboka i grada Donje Stubice i ministarstva europskih fondova. Ne? Prema tome, tu ministarstvo nije sufinanciralo samo izgradnju, ali bi trebalo osigurati sredstva za samo održavanje tih objekata.
Jedan od rijetkih očuvanih vlastelinskih kompleksa u Hrvatskoj koji predstavlja vrijednu povijesnu i kulturnu ostavštinu bana Josipa Jelačića dobit će potpuno novo ruho vrijedno gotovo 5 milijuna kuna. Riječ je o zaprešićkim novim dvorima, turističkom potencijalu kojeg očekuje kompletna rekonstrukcija i obnova. Što se sve obnavlja, koliko je sredstava povučeno iz fondova Europske unije, informacije su koje otkriva prvi čovjek grada Zaprešića. 4,8 milijuna kuna. Prije svega vezano na projektiranje 8 objekata i perioda unutar novih dvora u okviru poštivanja povijesne baštine s jedne strane, a sa druge aktualnog trenutka. On je vezan na uređenje vršilnice na ulazu u aleju sa lijeve strane. Isto tako sa muzejsku Rijeniju, koja već dijelom sada postoje postavke izložbe slikara, naivna slikara Skurijenija. Nakon toga je to kukuružarnik, dakle povijesno zdanje u kojem se poljoprivredni proizvodi su se nekad odlagali. Tu je dakle velika gospodarska zgrada koja je bila staja, koja je predviđena u okviru, kao što rekla ministrica, novih radnih mjesta, tradicionalni gospodarski programi i projekti vezani uz proizvodnju po mogućnosti tradicijskog kraja. Sa druge strane aleja je jedna zgrada koja je vezana za kulturno-likovnu suradnju naše udruge likovnih stvaralaca koje su aktivni ovdje na ovim našim prostorima i također je međunarodnog karaktera. Isto tako je velika gospodarska zgrada koja je zamišljena kao projekat točionice, pripreme sami vina i domaćih sirova i proizvodnja naših poljoprivrednih proizvođača iz ovoga kraja. Nakon toga je Richterova zgrada koja je jedan objekat koji je van vremena bana Jelačića, ali također u povijesnoj zaštiti, predviđen je kao mali hostel, te krucijalni objekat Novi dvori Jelačićevi, povijesni dvorac, koji u tri razine, podrum kao dakle moguća vinoteka, pivnica plus mala kongresna dvorana, te dakle sam prostor koji je u prizemlju prvom katu vezan za izložbene postavke vezan uz bana Jelačića, uz protokolarne projekte i sastave kako grana županije moguće države, te mogući koncept dijelom obrazovanja s obzirom da je u našem prostoru i naše veleučilište kao visoko obrazovno ustanovo koju u Zaprešiću imamo. To je 8 objekata i 8 namjena plus sam Perivoj. Perivoj je posebno vrijedan kroz povijest do sada i kroz njegovo novo planiranje i projektiranje u skladu, dakle kao što to zaštita dakle kulturne baštine, ali dakle i samih prirodnih objekata, prije svega drveća traži, jeste ukupni projekat u projektiranju koji je 4,8 milijuna kuna, od koji su direktna sredstva vezana na ministarstvo, odnosno u fondove 3,6, a ostatak je domaća komponenta, dakle prije svega vezana na sufinanciranje grada i eventualno ostali zainteresiranih. I usuđujem se reći, ovdje sam gradonačelnik ili zamjenik ukupno 16 godina, da je sazrelo vrijeme da različite ideje koje su vezane uz povijesno ime bana Jelačića, ali isto tako buduću namjenu kao takova sažive. Ovim žele reći da to nisu ukupno svi objekti, ali su oni vitalni. U nekim od sljedećih faza imamo još određeni sadržaja. Posebno bih napomenuo pored sebe dakle zemljište koje je u sklopu, odnosno do novih dvora, predviđeno za razvoj golfa. Dakle, kako govorimo o povijesnoj baštini, ostavštini, ali i u turizmu, kako ovom koji se bazira na kulturu, na osnovi kulture, osnovi povijesti, isto tako dakle mogućnost razvoja golfa sa pratećim sadržajima, imajući u vidu blizinu Zagreba, dobru prometnu povezanost, te isto tako dakle blizinu Zagreba kao potencijalnog tržišta. Mi već dakle jednim dijelom smo sanirali, pa je dvorac saniran po pitanju statike i spašenja od propadanja. Kada govorimo o vršilnici, dijelom su i određeno uređenje koje je van samog ovoga programa. Dio ima onih koji su srušeni, koji dakle moraju ići iz početka, što zapravo čini činjenicu različit stadija trenutno urušenosti ili stadija upotrebne vrijednosti. Ali konceptualno, uz ovu namjenu potencijalno koju smo rekli, svaki od njih bi trebalo sadržaj koji će biti ukupno u jednoj cjelini a razvoja turista, ali b onda još jedne činjenice, da povijesni novi dvori se nalaze i tih 25 hektara se nalaze nepunih 4 minute od centra grada Zaprešića. Dakle, povijesna baština u centru grada.
Izglasan je proračun grada Kutine koji iznosi nešto više od 100 milijuna kuna. Projekata je mnogo, no upravo je ovaj najvažniji dokument ocijenjen kao realan i održiv. U planu su i brojne poduzetničke mjere, kapitalni infrastrukturni projekti te demografske potpore. O kojim je projektima riječ, otkriva upravo prvi čovjek grada Kutine. Evo, gospodine Rudiću, ususret 2017. godini, naravno potrebno je donesti određeni, to jest najvažniji dokument, a to je proračun. Koliko proračun grada Kutine iznosi za 2017. godinu? Iznosi nešto malo više od 100 milijuna kuna. On je realan, on je socijalan, on je razvojan i predviđa dosta prihoda koji nisu izvorni prihodi proračuna, što pokazuje da se jako trudimo pronaći sredstva sa strane, prije svega iz europskih fondova, iz nacionalnih fondova, i očekujemo da ćemo i kao i ove godine potpuno ispuniti taj proračun. Ove godine smo ga planirali isto tako na razini 100 milijuna, a u rebalansu završnom koji smo sada nedavno isto tako donijeli je ovaj ispao 99 milijuna kuna, što je pokazatelj da smo jako, jako dobro planirali, unatoč nestalnom ozračju i nepostojanju jedne čvrste vlade koja bi imala nekakvu gospodarsku politiku, ali evo, mi smo uspjeli neke stvari napraviti na onaj način na koji smo zaista planirali da napravimo. Kako će buduća porezna reforma koju naravno planiraju donesti u Sabor utjecati na vaš proračun? Utjecat će loše, sigurno, kao i prošla porezna reforma koju smo jako oponirali i pokušavali smo spriječiti da se prelomi na jedinicama lokalne samouprave. Sada znamo da će se i ova prelomiti na jedinicama lokalne samouprave, da će sigurno grad Kutina izgubiti, kao i svi ostali gradovi i općine, jedan dio svojih sredstava koji inače idu za vrtiće, za škole, za ceste, za povišenje zdravstvenog standarda i tako dalje. Međutim, tu nema više što da se kaže, nego moramo se snaći negdje drugdje. Nažalost, ono što nijedna vlada do sada, unatoč tome što je uvijek bilo puna usta, su bila decentralizacije, to nije napravila. Dapače, svaka vlada je do sada napravila centralizaciju Republike Hrvatske, i kada se govori o tome da je država nama pomogla, ne morate vi nama pomagati. Vi samo nama dajte ono što nam pripada i da se mi snađemo sa tim novcima, a ne da nam neko po političkoj nekakvoj liniji daje te novce. Mi jednostavno znamo kako te novce pronaći, kako te novce dobro iskoristiti i unaprijediti život naših građana na našem području. Te novce ćete vjerojatno potražiti u fondovima Europske unije. Imate li već određene projekte u pripremi, u natječajima? Naravno, ono što je nezgodna situacija je to da je država jako spora u pripremi natječaja, u pripremi operativnih programa iz kojih proističu natječaji, i nadam se da će ova vlada ipak neke stvari, kao što su obećali, pokrenuti, jer evo, sada već preko godine dana čekamo neke natječaje iz programa ruralnog razvoja sa spremnim projektima. Dakle, uložili smo novce, spremili projekte, to nije projekt od 5, nego od 200-300 tisuća kuna, koji primjerice, evo, imamo izgradnju dječjeg vrtića i obnovu doma društvenog u Banovoj Jarugi, to je ogroman projekt od preko 8 milijuna kuna, koji nam stoji samo zato što država nije raspisala taj natječaj, ali vjerujemo da će se to sada pokrenuti. Inače, imamo pripremljenih projekata za preko 73 milijuna kuna, i to su stvari koje želimo pokrenuti u Kutini na taj način da se isfinanciraju iz europskih sredstava, iz nacionalnih sredstava i iz sredstava proračuna grada Kutine. Što to donosi? Donosi to da aktiviramo naše poduzetnike, odnosno obrtnike koji rade, surađuju i koji grade, aktiviramo društveni život grada Kutine i zapošljavamo nove ljude. I ono što je možda treće najbitnije, cjelokupna slika se mijenja grada i ta slika zapravo potiče novi razvoj. Ali kako se ne bi promijenili ljudi, to jest kako biste zadržali ljude, vi ste odlučili malo se uplesti u tu nacionalnu politiku demografske obnove, pa koje sve mjere planirate kako biste osigurali ostanak građana Kutine u Kutini?
Pa za razliku od vlade, odnosno ovih nacionalnih obećanja koja se nisu obistinila, znači onih 1000 eura, mi ove sljedeće godine uvodimo jednu mjeru koja će biti, ja vjerujem, pozdravljena od strane onih ljudi koji, naših sugrađana koji imaju troje i više djece, a to je da ćemo povećati iznose za treće i svako naredno dijete i pratit ćemo to treće dijete i svako naredno dijete do njegove treće godine. To znači da ćemo, pored 2000 kuna koje već isplaćujemo za novorođenče, isplaćivati još 3000 kuna, još u dvije rate. Na taj način želimo pomoći mladim obiteljima da odgajaju to svoje dijete, da budu jedan cijenjeni dio našega društva, zbog toga što tim ljudima treba odati i priznanje, jer odlučiti se za treće dijete nije lako danas. Također imamo i poticanje za zapošljavanje mladih koji uvodimo od 1.1.2017. godine. Ti poticaji znače da ćemo za 50% povećati sredstva ukoliko se zapošljavaju mladi do 29 godina. Do sada smo davali 5, 7,5 ili 10 tisuća za svakog novog zaposlenog koji je skinut sa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, a sad ćemo za 50% davati više ukoliko se zapošljava osoba mlada do 29 godina. To znači do 15 tisuća kuna će dobiti poslodavac kako bi mu bilo lakše zadržati tog čovjeka godinu ili više. Također ćemo mladim poduzetnicima omogućiti da dobiju 50% više sredstava koji su im potrebni za nabavku opreme ili alata, koji startaju u svoj poduzetnički pothvat, osnivaju svoje poduzeće, samozapošljavaju se itd. Dakle, do 15.000 kuna će moći dobiti bespovratno. I to su sve stvari kojima pokušavamo odgovoriti na ovu krizu, gdje zapravo najvažnija je zapravo mjera stvaranja novih radnih mjesta i to je nešto što se, čime se želimo dodatno pozabaviti, ali ne možemo bez pomoći države. I evo još jedno vrlo kratko pitanje za kraj, da ne bi naravno bile samo crne vijesti ili pak poticanje mjere planovi. Vi ste pokrenuli jednu kutinsku zimsku čaroliju koju vjerujem da ćete i brendirati u budućnosti. Što sve posjetitelji grada Kutine u ovo doba mogu vidjeti? Evo, Kutinska zima je zapravo jedan projekt koji smo pokrenuli nakon 2,5 godine vraćanja Kutinskog ljeta u Kutinu. Naime, Kutinsko ljeto je krenulo 99. ali ga pred moj mandat nije bilo 2-3 godine. Vratili smo Kutinsko ljeto građanima Kutine. To je način kako da stvorimo zanimljiviju i društveno življu Kutinu, jer Kutina treba živjeti. A treba živjeti i tijekom zime i adventska čarolija koja se sada događa u Kutini, dakle zimska čarolija u Kutini, je posljedica toga da smo stvorili ekipu koja zna to napraviti, koja će to dobro organizirati. Imamo klizalište, imamo jedan božićni, odnosno adventski sajam. Imamo čitav niz aktivnosti za djecu i mlade, od diska do predstava za djecu. Bit će i alternativnih koncerata, svašta se lijepoga događa sada u Kutini, dođite u Kutinu. Evo, ja vam se zahvaljujem na odvojenim minutama i nadam se da će posjetitelji i gledatelji zaista uspjeti doći u Kutinu. Pa ja se iskreno nadam, vjerujem da je Kutina ove godine jako zanimljiv grad.